Pozdrav, ja sam Lucija iz udruge Ideom i dobrodošli u još jedan video iz serijala Pripreme za državnu maturu. Ovog puta za vas smo pripremili pjesništvo Antuna Branka Šimića, a posebno ćemo se osvrnuti na analizu 3 njegove pjesme. Pa počnimo. Antun Branko Šimić rođen je 1898. u Drinovcima kod Gruda, u uglednoj i bogatoj obitelji. Njegov mlađi brat Stanislav Šimić također je bio književnik, a uz Dragutina Tadijanovića posthumno je objavljivao Antunove zbirke. Šimić već s 15 godina objavljuje prvu pjesmu Zimska pjesma u časopisu Luč. Dok se školovao u Vinkovcima, objavio je zbirku pjesama Cibalijana, u koju se očituje utjecaj Antuna Gustava Matoša. Šimić je odustao od školovanja s 19 godina, te je pokrenuo časopis Vijavica, inspiriran ekspresionističkim listom Der Sturm. 2 godine poslije pokreće drugi časopis Juriš, a svojoj djevojci Tatjani Marinić 1920. posvetio je svu najznačajniju zbirku pjesama Preobraženja, koja sadrži 48 pjesama, te je označila njegovu 3. fazu pjesništva. Treći časopis Književnik pokrenuo je 1923. Književnik je bio oštrija verzija Juriša, u kojem je Šimić izražavao prosvjed protiv tadašnjeg stanja duha među ljudima i umjetnicima te stanja u kulturi. Jedini izlaz vidio je u rušenju dotadašnjih vrijednosti i stvaranju novih, gotovo utopijskih modela življenja i stvaranja. Veoma je mlad obolio od upale pluća, pa je tako 1925. godine u Zagrebu umro od tuberkuloze. Posljednje 2 pjesme šapatom je izdiktirao bolničarkama. To su bile pjesme Smrtno sunce i Vraćanje suncu. Što se tiče Šimićeva stvaralaštva, njegove su pjesme u početku bile pejzažne i impresionističke, veoma slične Matoševima. No nakon što je napustio školovanje, njegov se stil pisanja promijenio. Pjesme je počeo pisati na ekavici, a impresionističku formu zamijenio je ekspresionističkom, na što ga je potaknuo časopis Der Sturm. U svojem pjesništvu Šimić je počeo negirati tradiciju i bilo kakvu povezanost literature i umjetnosti uopće s društvenim problemima. Po Šimićevu shvaćanju umjetnost je najintenzivniji doživljaj svijeta i života koji se reflektira kroz samog umjetnika. Zato umjetnost za Šimića i ne treba biti tendenciozna ni angažirana. Ona teži jedino da bude umjetnost. On umjetnost poistovjećuje s čovjekom, nematerijalnim, društveno-povijesno uvjetovanim, nego mističnim, apstraktnim i duhovnim. Ukratko, on traži bit čovjeka i svijeta, a ne apstraktnu ljepotu, i upravo u tome leži osnovna razlika između modernističkih shvaćanja umjetnosti potkraj 19. stoljeća i Šimićeva koncepta literature. Podrazumijevajući pod pojmom umjetnost i stvaranje, mijenjanje, preobrazbu, Šimiću se imperativno nametnulo i pitanje izraza, dakle jezika, kao osnovnog medija s pomoću kojega umjetnik izražava svoj doživljaj. Ali prema Šimiću jezik treba svesti na bitno, treba ga osiromašiti na golo značenje riječi, jer svaka riječ za sebe već je dostatni simbol koji uključuje duboke sadržaje. Ljubav i smrt postaju dominantni motivi ove lirike, jer se u njima i pomoću njih očituje početak i svršetak života. Kao i ljubav, Šimić smrt doživljava kao prirodni fenomen, ne nalazeći u njoj nikakve mistike, ničeg nadnaravnog ili prekogrobnog. Kao što postoji život, tako jednostavno za Šimića postoji i smrt. Grad je bitna ekspresionistička tema, prikazan kao otuđujući hladan prostor s kojim se pjesnički subjekt ne može intimizirati. U pjesmama nastalim u ovoj fazi Šimić spominje motive i obrađuje teme koje odišu nemirom i očajem čovjeka u gradskoj sredini. U svome novom stilu on želi pojednostavniti gramatiku stihova, pa tako u njima izostavlja interpunkcijske znakove. A sada neka nas u svoju poetiku uvede sam Antun Branko Šimić. Zvijezda tjera mjesec. A ne, to je Kranjčević. Otok žubori, a sunce sija,
Jao, što meni ovo sunce ne ništa. Pusti me da budem tvoj Terminator. Ugradit ću tako radijator. A ne, slobodno. Ne očajavaj, mladiću, ne očajavaj. Tu sam da ti pomognem u tvojim previranjima. Skužajte, jeste vi Jehovin svjedok? Ma što? Čeća ti Jehovin svjedok? Ja sam Šimić, Branko Šimić, Antun Branko Šimić. A, B, Šimić. A, B, C, Šimić. Šimić. Ti si onaj što je napisao Preobražaj. To je ono kad se ujutro digne onaj lik, pa je ki kukat, pa se vere ki Spider-Man. Ma ne, sinko, mili, to je Kafka. Ja sam Šimić, A, B, Šimić, koji je među prvima oslobađao hrvatsko pjesništvo oko vezanoga stiha. Aha, pjesnik. Znači, pučka kuhinja. Ideš drito i onda samo skreneš... Hvala mladiću, ali nisam zato tu. Tu sam da te pomognem u pisanju. Vidiš, sinko, umjetnik ostvaruje stvari. On nam vraća ono osjećanje stvari koje smo imali prilike Ti kažeš Terminator, radijator. Dragi dječače, pjesnici su čuđenje u svijetu, ne čudaci u svijetu. Pravi je ritam u lirici ekspresivan, ne mehanički. Samo njime postiže se umjetnička ekspresija, ovaploćenje. Ovaploćenje? Ovaplopim to ti majku. U stvari, pomoga si mi puno, znaš. Smislio sam jednu pismicu. Kaže Ante Brane Šime, pisma treba biti bez rime. Piši čači takvu pismicu, evo tebi nogom guzicu. Ti ćeš, meni i ti. Nakon što ste čuli Šimića, jeli koliko me to mladi pjesnik dopustio, prelazimo na analizu 3 njegove pjesme. Započinjamo pjesmom Hercegovina. Na početku same pjesme pjesnik oraca Plavog sutona. Taj motiv plave boje ponavlja se u drugim Šimićevim pjesmama i to najčešće na početku. Tako je u pjesmi Podne i bolesnik, plavo podne sjedi na oblacima, a u ljubomori nad snježnom zemljom plave nalaze se zvijezde. Plava boja dio je svakog od zasebnih svjetova njegovih pjesama, te se može reći da je ona njegov vlastiti potpis koji se svaki put drugačije interpretira. U Hercegovini plavi suton predstavlja oksimoron, jer sutoni su najčešće narančastih i toplih boja, a Šimić svoj suton boja u hladnu boju. Taj plavi suton simbol je njegova umora i borbe sa smrću koja svakim danom se bliža, pa se on vraća u svoj rodni zavičaj kako bi se utješio. No ono što Šimić zatiče u Hercegovini nije njegovo djetinjstvo. U daljini ugleda kuću parnog mlina, krvlju namrljanu, uglastu i grubu slikariju na nebu. Motiv krvi i grubosti priziva nam Prvi svjetski rat koji je tada buktio na ovim prostorima. A kako se pisac približava kućama, tako se više postaje jasno da se mjesto iz kojeg je potekao zauvijek promijenilo. Opeke su užarene od vrućine metaka i borbe koja se tu zbivala, te vrište zbog svega što su doživjele. A upravo je taj vrisak jedan od najbitnijih motiva ekspresionističkih pjesnika. I to zapišite u svojim esejima. Kao i opeke u prethodnoj strofi, tako i vlak, koji odmjereno udara svoj nepromjenjivi mehanički ritam, također vrišti dok dolazi u uništen i napušten kraj. Iznenada se pjesnik prebacuje u ptičju perspektivu dok zajedno s noći gleda kraj ispod sebe. Bitno je napomenuti da se crna boja koja se proteže kroz zadnje stihove ne pojavljuje isključivo kao motiv beznađa, već kao svojevrsna stanka u bojama iz prethodnih stihova. Tamo je miran trenutak u kojem pjesniku sve postaje jasno dok lebdi iznad krovova poput kakvog sveznajućeg bića ili Boga. Iako je na početku mislio da ne postoji nada, bijela svjetlost koja dopire iz domova pokazujemo da će se život ovdje ipak nastaviti. Ono što je važno još jednom spomenuti jest da za Šimića Hercegovina nije samo njegova domovina. Ona je puno više od toga. Ona predstavlja mjesto utjehe koje svatko od nas posjeduje. Iako je na početku mislio da joj je zauvijek izgubio, ona mu govori da i dalje ima želju da bude živa, te ako je ikada i izgubi, moći će je pronaći u svojoj svijesti. Neiscrpni izvori na kojima se napaja
Šimićeva riječ znači da su teme ljubavi i smrti, kao što smo već i spomenuli. Iako na prvi pogled suprotstavljeni ljubav i smrt, Eros i Thanatos, u pjesničkoj zbirci Preobraženja nisu ništa drugo doli nosioci opreka kao što su smisao, besmisao, život, ništavilo, svjetlo, mrak. To je više nego drugdje izraženo u pjesmi Povratak. Šimić je u njoj objavao onu vrstu ljubavi koja prelazi granice tjelesnosti i materije. Ljubavi koja se nakon smrti preobražava u nepropadljivi duh. Oslobođena od spona tijela, ona duhovno živi u vodi, zemlji, mraku, mjesečini, u kriku ptice i tihom zvuku hodanja voljene osobe. Smrt je samo oblik života, a ljubav, oslobođena od romantike i tjelesnosti, očitovanja je vječnosti. Ova pjesma vizija je ponovnog susreta, ostvarenja ljubavi i žunje poslije svršetka ovozemaljskog života. Lirski subjekt obraća se svojoj voljenoj koja ga ne može čuti, vidjeti ni dodirnuti. Ona ni ne sluti da se povratio iz smrti, a njegovi osjećaji još uvijek žive i duh se povremeno pokušava konkretizirati u prirodi. Nažalost, za svoju voljenu lirski subjekt živi kao obična utvara. On ne hoda pored voljene, već koraca, tek je prividno prisutan u nemogućnosti da se potpuno materializira, konkretizira. Dominantna plava boja od izrazite je važnosti i u ovoj pjesmi. Zajedno s vodom simbol je duhovnosti, pomirenja, transcendentalnosti. Žuta boja je komplementarna plavoj, ona je izrazito topla boja, označava tjelesnost i toplinu, a ovdje je pronalazimo u mjesečini. Promatrajući stihove kao što su "Ne koraca mjesečina oko tvoje kuće" ili "Ja lutam plavim stazama u tvojem vrtu", možemo još jednom zaključiti kako se lirski subjekt potpuno preobrazio u duh, u novi oblik postojanja, o čemu govori veliko početno slovo zamjenice ja. Bijela i crna pak zatvaraju krug preobrazbe svjetlosti te se spajaju u kontrastivne slike. Ono što svakako doprinosi mističnosti pjesme jest slobodan stih. Ova prividno bešćutna i hladna forma pogodna je za simultanizam zvuka i smisla. Naime, nije riječ samo o tome da stihovi nemaju rimu i ne podliježu pravilima. Šimić je slobodan stih s pomno izabranim motivima i pjesničkim sredstvima poput personifikacije, asonance, sinestezije i opkoračenja, stvara tjeskobnu atmosferu, postavlja sebe i svoju voljenu na same granice života i smrti. Osim toga, posebnu važnost treba posvetiti i interpunkciji koja ovdje izostaje, osim dvotočja u opkoračenjima, čime se želi usporiti ritam, te se stvara dojam isprekidanosti i polaganosti samoga bivanja. Pjesma Molitva za preobraženja prijelomna je pjesma zbirke koja obilježava prelazak na kolektivizirani lirski subjekt. Lirski subjekt preuzima ulogu glasnogovornika apstraktne zajednice i tumači njezina duhovnog putovanja do konačnog utonuća. Riječ molitva u samom naslovu ima obredno, ali i magijsko značenje. Molitva je jedan oblik zanosa i nadahnuća, to je stvaralačka energija. Dan i noć se javljaju kao dvije strane istog lica. Dan je kretanje, a noć mirovanje. Zato je molitva i upućena noći jer ona daje ravnotežu svemira. Komunikacija čovjeka i noći uspostavljena je pomoću zajedničkog jezika simbola. Čovjeka razdire požuda, a slike koje rađa strast uznemirene su. Poremećen je odnos između prirode, svemira i čovjeka, a upravo preobraženje treba ponovno uspostaviti izgubljenu ravnotežu. Šimić je želio preobraziti tako našu književnost i našu umjetnost, kritiku, publicistiku, čovjeka, tradiciju i društvo općenito. Tako on moli iskreno za preobraženje stvari, stoga završava svoju molitvu. Neka naša tijela mirna, prozirna i plava usnu, snom nevinih i tihih biljaka, na plaštevima koje mjesec prostire po travi. Taj san nevinih i tihih biljaka očito simbolizira iskonski san čovjeka, njegovu djetinju, anđelsku nevinost. Za takvim je preobraženjima čeznuo i naš pjesnik.